Nije lako držati korak s gospodinom Gipsom. Uspravna hoda i vedra duha gradom projuri u tren oka. 10 kilometara. Svaki dan. Svaki dan. I zimi i ljeti. Vozački ispit nikad nije polagao, a uvijek je stizao na vrijeme. Tako i sada u mirovini. Supruga kaže, ajde, kad već vodeš, idi tamo, idi vamo. I tako ja. Nekad i namjerno zaboravim, a nekad stvarno zaboravim nešto kupiti, no moram ići ponovo. Sport je zaslužan za Gipsovu gibkost, a on mu je posvetio cijeli radni vijek. Bio je igrač, pa trener, sudac, osnivač sportskih udruga i klubova. Nema gdje nije bio. Od gimnastike, košarke, rukometa, stolnog tenisa, jesam šta zaboravio, ja ne znam. Definitivno je ostavio neizbrisiv trag u športskoj povijesti. Sport je živi u njemu, dakle onaj sportski gips je ostao pravi. Pa je i u 81. zdrav kao dren i uvijek spreman na šalu. Sestra koja je upisivala kaže, šta pijete? Tako me je pitala. Ja sam rekao, nekad gemiš, nekad piju. Pa kaže, ne, već uzimati od lijekova. A ne uzima ništa. Kretanje i boravak na svježem zraku njegov je recept za zdravlje. Preporučuje ga i mladima i starima. Koliko si danas prohodo kilometara? Nisam puno danas. Danas je njihov dan, Međunarodni dan starijih osoba. Izvinite, to nije moj dan, ja se ne osjećam star, ja kada sam još mlad.